Sutra je na rasporedu uzvratna kvalifikacijska utakmica za ulazak u Međužupanijsku nogometnu ligu Slavonije i Baranje u kojoj Vinkovački Bilj, prvak prve županijske nogometne lige Vukovarsko-Srijemske, dočekuje sastav Radničkog iz Meca, prvaka prve županijske nogometne lige Osječko-Baranjske, koji u Vinkovce stiže s prednošću od 1-0 ostvarenom prošle srijede u prvom kvalifikacijskom ogledu istih suparnika. Početak sutrašnjeg susreta zakazan je u 18 sati, a u isto vrijeme u Slavonskom Brodu započet će i uzvratni dvoboj već spomenutih kvalifikacija između domaćeg Amatera, prvaka prve županijske nogometne lige Brodsko-Posavske i Kutjeva, predstavnika prve županijske nogometne lige Požeško-Slavonske. Kutjevo u Slavonski Brod stiže s 3 koraka prednosti. Prvu utakmicu naime Kutjevčani su riješili u svoju korist rezultatom 3-0.